Gradskog kantona, gospodina Parodina Kurtovića... Općinska organizacija naše stranke Gračanica na terasi kafea Film je organizovala javnu debatu pod nazivom Na kafi sa vijećnikom. Vijećnik naše stranke u Općinskom vijeću Gračanica u drugom mandatu Mirsa Čamđić upoznao je prisutne sa aktivnostima stranke i inicijativama pokrenutim na sjednicama Općinskog vijeća, fokusirajući se na prijedlog naše stranke pokrenut nakon zadnjih lokalnih izbora da se funkcija predsjedavajućeg Općinskog vijeća obavlja volonterski i da se vijećnički paušali smanje za polovinu i na taj način uštedi oko pola miliona maraka koju postojeća parlamentarna većina nije prihvatila. Prisutnima se obratio Jedin Delić ispred regionalnog odbora naše stranke Tuzlanskog kantona. Na kafi sa vijećnikom naše stranke Mirsadom Čamđićem su bili i predstavnici liberalno-demokratske stranke koja odnedavno djeluje sa našom strankom te predstavnici posavske stranke iz Orašja. Ovu aktivnost naše stranke u Gračanici finansijski je podržao NDP.